Što katolicima znače blagdani svih svetih i dušni dan? Zašto upravo ovih dana veliki dio zapadnog svijeta obilježava noć vještica? Hoće li uspjeti naum dijela svjetskih moćnika koji rade na tome da jedan narod u BiH nestane? Je li se u crtanju granica u BiH precrtao čovjek? Kako, kao osoba koja je preživjela cijeli rat u opkoljenom Sarajevu, gleda na prijetnje da Hrvatima rimokatolicima treba oduzeti prava jer mogu stati u dva željeznička vagona, te imali lijeka protiv mržnje, netrpeljivosti i starih zavada u Bosni i Hercegovini? O tim i drugim aktualnim pitanjima na blagdan svih svetih za Kompas radio televizije Herceg Bosne govori kardinal Vinko Puljić, nadbiskup i metropolit u miru vrh Bosanske nadbiskupije. Urednik i voditelj Kompasa je Miroslav Asijić.